Dolaskom premijera, ministra prometa i čelništva ACI-a otvoreni su kopneni radovi na budućoj marini u Slanome koja će nositi ime Veljka Barbjerija. Marina, prvi kapitalni projekt nakon 24 godine ACI-a, velik je zalogaj, ali ne neostvariv. Pre završetku će imati 200 vezova i pokrenuti gospodarstvo Dubrovačkog primorja i cijele Dubrovačko-neretvansko županije. Ja čestitam ovdje ACI-u koji je na natječaj za koncesiju koja je raspisala naša županija pobjedio, dao najbolju ponudu i osvojio praktično ovu lokaciju za realizaciju svoga projekta. Ja mislim da će oni to napraviti na najbolji mogući način i da ćemo doista dogodne imati ovdje marinu do 200 vezova. Meni je veoma drago da smo i općina Dubrovačko primorje i županija koji su za ovakve objekte, kao što je poznato, gotovo 100% nadležni, da smo uspjeli završiti, iako mukotrpno, ovaj posao i da, evo, da je to pokazatelj da nije problem u lokalnoj i regionalnoj samoupravi, da dobri projekti, dobre ideje se uspijevaju realizirati, bez obzira na poteškoće na koje nailaze. Odmah na početku sumnje u privatizaciju ACI-a odagnao je sam premijer Milanović koji se posljednjih mjeseci suočava sa sve više takvih pitanja kad su državne tvrtke, pogotovo one uspješne, u pitanju. ACI je državna tvrtka i ostaće državna tvrtka što se mene tiče. Ona će naravno biti dokapitalizirana i ne vidim opet ništa loše u tome da u nju recimo uđu, ne znam, hrvatski mirovinski fondovi ako pobjede na natječaju ili budu zainteresirani. Stalno se vraćam na to jer to je naš novac. To je naš novac i to su naše mirovine, svih nas koji smo mlađi od 52 godine. Međutim, ACI će ostati hrvatska firma jer je, teško je znate u politici, kada se politika bavi gospodarstvom, reći što je strateško, a što nije. Ali ovo je strateško. Pojedinačni hotel ili hotelsko naselje nije strateško. Može biti važno za neko mjesto, za neku općinu, za neki grad. Možda je za županiju, ali ne za državu. Ovo je važnije. U ovoj županiji država, dakle hrvatska vlada u okviru svojih nadležnosti radi, neću reći sve što može, niti dovoljno, ali definitivno više nego ranije na tome da se ono što leži i što ne stvara dobit i dohodak da onima koji su to u stanju raditi. Jer ono što se provlači kad je ACI u pitanju jest profit, a njega ima. No, kako je utvrdio ministar prometa, može ga biti još i više, čemu će pridonijeti upravo Slanska marina. Nadam se da će upravo i ova marina doprinijeti daljnjem profitu ACI-a. ACI je za sada profitabilna tvrtka, ali da može bolje, može. Prva žena ACI-a očekuje da će radovi teći po planu, jer ovakav kapitalni projekt ove državne tvrtke, projekt je kojemu birokracija ne stoji na putu ka ostvarenju. Marina će nakon otvaranja, što očekujemo da će biti do sljedeće turističke sezone, moći na vez primiti do 200 plovila dužine do 25 metara. Evo, danas smo započeli sa radovima na kopnenom dijelu marine, a uskoro će početi i radovi na morskom dijelu marine, što naravno podrazumijeva postavljanje pontona, valobrana, sidrenog sustava, a za početak ćemo na ovom kopnenom dijelu izgraditi sanitarije za nautičare, naravno zgradu recepcije, zgradu za ugostiteljske sadržaje sa bazenom, onda isto tako sve ove druge popratne sadržaje koji su potrebni za rad marine. Investicija je teška 60 milijuna kuna. A takva investicija dovest će u prelijepu Slansku valu jednu novu energiju, radna mjesta, pokrenuti gospodarstvo i promijeniti vizure središta Dubrovačkog primorja.